Svakodnevno u moju ordinaciju dolaze osobe koje redovito vježbaju, redovito hodaju, a imaju teške artrotske promjene koljena, kukova, leđa, ostalih zglobova tijela. I u današnjoj emisiji ću vam govoriti zašto vama svakodnevno hutanje zapravo izvanredno i 7 razloga zašto može biti katastrofa za vaše zdravlje i može u potpunosti narušiti zdravlje vaše koljena, kukova i leđa i slično samo radi toga što to radite pogrešno. I možemo reći tada upravo stvari postaju zanimljivije nakon 50. godine života. I problem najčešće nije u tome što ljudi hodaju premalo, problem je u tome što hodaju pogrešno. I nepravilno hodanje nije samo uzaludno potrošen trud. Ono može aktivno oštećivati zglobove, narušivati držanje tijela, preopterećivati srce i krvne žile te poticati kronične upale u vašemu tijelu. Moje ime je Mario, ja sam europski medicinski stručnjak koji zadnjih 26 godina radi s pacijentima upravo kod ovakvih poteškoća. I u najvećem broju slučajeva sve potpuno pogrešno radite, pogrešno vježbate, pogrešno hodate. Svaku svoju artrotsku promjenu liječite kemijskim injekcijama, kemijskim tabletama, a nikada u životu niste razmišljali o pravilnom hodanju, nutricionizmu, prehrani i slično. I zato kod mene dolaze pacijenti upravo iz ove situacije. Sada ću vam reći 4 glavna razloga zašto vama treba svakodnevno pravilno hodanje nakon 50. godine života. Prvo, nakon 50. godine života u tijelu počinje niz promjena koje ne smijemo ignorirati. Prva promjena je gubitak mišićne mase i taj proces se naziva sarkopenija i označava postupni gubitak mišićnog tkiva povezan sa starenjem. Jer nakon 50. godine života svake godine možete izgubiti približno 1 do 2% ukupne mišićne mase. I na papiru to možda ne izgleda dramatično, ali tijekom 10 godina može značajni gubitak mišića se itekako vidjeti. To svi jasno vidite. Vi gubite mišićnu masu nakon 50. godine života, a mišićna masa vam je ključna za zdravlje vaših zglobova. I zato pravilno vježbanje i zapravo recimo hodanje je izvanredno za vaše zdravlje. Druga stvar koja je nemjerljivo bitna, vi ukoliko redovito ne vježbate i nepravilno hodate, vaši zglobovi će sigurno biti pod puno većim opterećenjem. Jer hrskavica nema izravnu opskrbu krvlju, hranjive tvari prima pokretanjem zgloba. I kada opteretite i pokrećete zglob, sinovijalna tekućina ulazi u hrskavicu i donosi joj potrebne hranjive tvari. I bez redovitog kretanja hrskavica ostaje bez odgovarajuće prehrane, postaje tanja, gubi elastičnost i postupno se razgrađuje. I treća promjena je usporavanje metabolizma. Jer isti način života koji vam je u 30-ima omogućio stabilnu tjelesnu težinu, nakon 50. godine može dovesti do nakupljanja kilograma. I ne zato što ste nužno nešto promijenili, nego zato što se vaše tijelo promijenilo. I četvrta promjena se odnosi na cirkulaciju. Krvne žile postupno gube elastičnost, srce može pumpati nešto manje učinkovito, a cirkulacija prema nogama i stopalima postaje slabija. Zato mnogi ljudi nakon 50. godine imaju hladna stopala, noćne grčevi i osjećaj težine u nogama. Hodanje djeluje na sva 4 sustava. A zašto mi danas više nego ikada u povijesti imamo sve ove katastrofalne artrotske promjene koljena, kukova i sl.? Da li znate, moji dragi gledatelji, da danas trenutačno u svijetu postoji 800 miliona osoba sa artrotskim promjenama i skoro 70% osoba nakon 50. godine života ima artrozu koljena, kuka ili probleme sa leđima. Glavni razlozi su vaše nerazmišljanje i sve računanje da ćete riješiti kemijskom tabletom, kemijskom injekcijom i vjerujte mi, ja ovo gledam skoro 30 godina, svi ćete završiti kritično. Evo vam 7 glavnih razloga zašto pogrešno hodate. Prvo, počinjete hodati prebrzo. I ovo je jedna od najčešćih pogrešaka u svim dobnim skupinama. Ljudi izađu iz kuće i odmah krenu punom brzinom. Misle da nema potrebe gubiti vrijeme na zagrijavanje. Međutim, tijelu je potrebno vrijeme da prijeđe iz mirovanja u aktivnost. I kada krenete prebrzo, mišići su još hladniji i manje elastični. I to povećava rizik od sitnih oštećenja mišićnih vlakana, koje se mogu nakupljati i uzrokovati kronične bolove. I zglobovi također još nisu dovoljno podmazani, a sinovijalna tekućina je potrebno nekoliko minuta laganog kretanja kako bi se pravilno rasporedio po površinama. Ako odmah krenete brzo, zglobovi nisu pripremljeni za veće opterećenje, ni srce, ni krvne žile ne vole iznenadni porast zahtjeva. Broj otkucaja srca
i krvni tlak mogu naglo porasti, što nakon 50. godine stvara nepotrebno opterećenje. Dakle, moji gledatelji, ne zagrijavate se, odmah krećete u hodanje i to sve super prolazi kad imate 20-30 godina, a kad imate 50-60 možete rapidno pogoršati zdravlje vaših zglobova upravo radi lošeg kretanja. Broj 6. Greška je hodanje u pogrešnom položaju. Promatrajte ljude dok hodaju. Mnogi su nagnuti prema naprijed, glava im je izbačena ispred tijela, ramena spuštena, a pogled usmjeren prema tlu. To predstavlja ozbiljan biomehanički problem za vrat, kralježnicu i disanje. I glava odrasle osobe teži približno 5 kg i kada se nalazi izravno iznad kralježnice, vratni mišići nose tu težinu. Ali kada se glava pomakne prema naprijed, opterećenja vrata i gornjeg dijela leđa višestruko rastu. I onda možete zamisliti ako 30 ili 60 minuta ili više hodate sa pognutim položajem glavom prema dolje. I onda cijeli dan sjedite, gledate televiziju, u mobitelu ste cijeli dane i vaša kralježnica ide prema ovako. I onda svi dolazite u moju ordinaciju jer imate katastrofalne probleme sa leđima, što bi vam bilo ispravno, umjesto da se zabijate injekcije, da idete na masaže ili na krckanje vaših vratnih kralježnica. Niko se nikad na taj način nije izliječio, vi nećete biti ni prvi. Pogreška broj 5 će biti nosite pogrešnu ili istrošenu obuću. Ljudi često najmanje razmišljaju o obući, iako se upravo ona nalazi između stopala i tla. S godinama se masni jastučići na tabanjima stanjuju. Oni djeluju kao prirodni amortizeri i ublažavaju udar pete o podlogu. Kada se stanju, obuća mora preuzeti veći dio amortizacije. U suprotnom, svaki udar prenosi kroz gležnjeve, koljena, kukove i leđa. I s godinama također slabe mišići, ligamenti stopala, svod stopala može se početi spuštati, a to mijenja opterećenje koljena, kukova i kralježnice. Dobra obuća za hodanje treba imati odgovarajuću amortizaciju u području pete i prednjeg dijela stopala, a potplat mora biti dovoljno mekan da ublaži udarce, ali ne toliko mekan da stopalo stalno propada, što je jako bitno za reći. Greška broj 4 koja je katastrofalna za zdravlje vaših zglobova. Znate što, moji dragi gledatelji? Hodate jako malo. Dakle, nikada ne hodate 5, 6, 7, 8, 10 dana i onda jedan dan krenete hodati masivno 2, 3, 5, 10, ne znam koliko kilometra i dan poslije situacija bude rapidno gora. Mnogi ljudi tijekom tjedna gotovo uopće ne hodaju, a zatim vikendom pokušavaju sve nadoknaditi dugom šetnjom. Hodaju sat ili dva, vrate se iscrpljeni i misle da su ispunili svoju tjednu obavezu. Tijelo ne reagira najbolje na izolirane nalete aktivnosti. Ono reagira na redovite i ponavljajuće signale. I svaki puta kada hodate, tijelu šaljete poruku da je fizička aktivnost normalan dio života. I vaše srce postaje učinkovitije, krvne žile se prilagođavaju, mišići jačaju, metabolizam ostaje aktivniji. Prevedeno znači, vi ako mislite samo tokom vikenda nešto vježbati, nešto hodati, realno to će vam jako malo pomoći vašemu zdravlju. Puno je bitnije svakodnevno odrediti pola sata, 45 minuta hodanja nakon 50. Ispravno hodanje, to može biti fenomenalno. Dalje ćemo razmišljati o tome. Pogreška broj 3. Ne pomičete ruke dok hodate. I mnogi ljudi tijekom hodanja drže ruke ukočeno uz tijelo, stavljaju ih u džepove i gotovo ih uopće ne pomiču. A to je jedna od velikih grešaka. Jer hodanje nije samo aktivnost nogu, to je koordinirano kretanje cijeloga tijela. Kada lijeva noga ide naprijed se prirodno pomiče desna ruka i obrnuto. I taj obrazac pomaže pravilnoj raspodjeli opterećenja kroz kralježnicu i smanjuje nepotrebnu rotaciju kuka. Ako ruke ostaju nepomične, donji dio tijela može se dodatno kompenzirati i onda posljedica svega toga naravno bude još puno veće opterećenje vašeg zapravo cjelokupnog sustava. Dakle, nije samo tako doći ja sad hodam bez veze i onda mislim da sam napravio nešto dobro za sebe. Ovo je, dakle, peta katastrofalna greška. Greška broj 2 koja je danas super uobičajena i od onih najmlađih do najstarijih radite kriminalnu grešku koja može rapidno pogoršati zdravlje. A to će biti hodate gledajući mobitel. Jer prije 20 godina ova pogreška gotovo nije postojala. A danas je jedna od najčešćih. Ljudi hodaju, gledaju u ekran, čitaju poruke i pregledavaju društvene mreže, a pritom misle da rade nešto dobro za svoje zdravlje. I kada gledate prema telefonu, glava se spušta prema naprijed. Opterećenje vratne kralježnice višestruko raste, ramena se zaokružuju, a prsni koš se zatvara, a disanje postaje pliće. I telefon predstavlja problem i ozbiljan sigurnosni problem. I nakon 50. godine života sustav za ravnotežu i osjećaj položaja
osjećaja tijela u prostoru može postati manje precizan i mozak se zato sve više oslanja na informacije koje prima putem vida. Kada gledate u ekran, ne vidite neravan pločnik, rubnik, stepenice, mokru površinu ili prepreku ispred sebe i samo dalje gledate svoj mobitel, pa onda rapidno pogoršavate rizik od trajnog invaliditeta jer ste pali pa ste slomili kuk, koljena i slično. Danas ja gledam i vidite svaki dan ljudi više ne mogu ne hodati da ne gledaju mobitel, nego više ne mogu voziti niti bicikli, niti ne znam koje drugo prevozno sredstvo, sve su mobiteli pred sobom. Jedna od najgorih stvari što ćete raditi i greška broj 1 koja uništava vaše zdravlje, to će biti ignorirate oporavak nakon hodanja. Jer većina ljudi misli da je hodanje toliko lagano da nakon njega nije potreban nikakav oporavak. I to je velika greška. I prvo počnimo sa vodom. Mišićno tkivo većim je dijelom sastavljeno od vode. Kontrakcija, opuštanje i obnova mišića odvijaju se u vodenom okruženju. Čak i blaga dehidracija može smanjiti elastičnost mišića, usporiti oporavak i povećati sklonost grčevima. I nakon šetnje popite šalicu vode, a tijekom hodanja mišići se neprestano skraćuju i kontrahitiraju. Nakon završetka mogu ostati napeti, osobito mišići listova, stražne strane natkoljenice donjeg dijela tijela. Ako se to ponavlja, mišići postaju kruti, a pokretljivost zglobova se smanjuje. 5 minuta laganog istezanja nakon šetnje može značajno pomoći i važan je i odmor jer se tijelo ne prilagođava samoj aktivnosti i tijekom oporavka. Eto vam, moji dragi, informacije zašto ste bolesni, a hodate i mislite da je super. Vodite računa, artroza koljena, artroza kuka, bolesna leđa su vodeći uzroci invaliditeta svih vas nakon 50. godine života. I kao što sam rekao, uzimanje kemijskih lijekova, uzimanje injekcija i na kraju ćete svi završiti na operaciji nakon 5, 10 do 15 godina. A zašto vam to treba, moji dragi gledatelji? Kad sve se može riješiti pravilnom prehranom, pravilnom nutricionizmom i pravilnim vježbanjem i prehranom. Zato pacijenti dolaze u moju ordinaciju da vas izliječimo da artroze koljena, kuka ili bolesnih leđa na pravilan način. I to radi već 26 godina. Ukoliko želite saznati koji je daleko najvažniji vitamin koji igra ključnu ulogu u zdravlju vašega koljena, pogledajte video zapis pored mene. Ja sam ga napravio za vas prije nekoga vremena. Hvala što me pratite, pratite me i dalje. Do druge emisije, lijepi pozdrav!